Dragi gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošli u emisiju Izlet Express, emisiju koju vas svaki tjedan vodimo na niz gastronomskih, kulturnih, ali i turističkih manifestacija. I ovog puta pripremili smo mnoštvo zanimljivih priča. Donosimo vam zanimljivu atmosferu s događanja. Stoga udobno se smjestite i pripremite za sljedeće minute Izlet Expressa. U ovotjednom Izlet Expressu donosimo 10 dana astronomije, Turopolska trka, ručni radovi u Igrišću. Od posljednjeg izdanja Izlet Expressa održane su brojne manifestacije. Možda ste neke događaje posjetili. Ako niste, razloga za brigu nema, jer kratki pregled pogledajte u našoj rubrici Dogodilo se. Krapinske Toplice su domaćin jednog vrlo zanimljivog događanja. Evo, tu je po prvi puta u području Krapinskih Toplica odvija se jedan konjički turnir koji je organizirala obitelj Šeftel, koja je ovdje vlasnik ima vjelu konja i sad prvi puta pozvala, napravila jedan prigodni turnir da prezentira svoj rad i rad sa konjima. Želim naglasiti da je to još jedna od nizu ponuda turističko-sportskoj rekreacijskih koje Krapinske Toplice nude u posljednje vrijeme. I ovo je samo početak i ovo je isto također jedna lijepa priča koja se događa na području naše općine i pozivamo ljude zaista da dođu pogledaju, a između ostalog mogu se i sa djecom mogu se baviti malo jahanjem konja, to je jedan jako jedan lijepi vid sportka i rekreacije. Konje, možemo reći da su to predivne životinje koje možemo naći i u Hrvatskom Zagorju. Tako, eto, ovdje smo se smjestili, imamo 15 grla, što ždrebnih kobila, što za sport, što za školu jahanja, što malih ždrebeta. Eto, baš sad očekujemo 4 nova mala, nove prinove. Inače, u Hrvatskom Zagorju su dosta popularni hladnokrvnjaci. Kakve vi imate pasmine konja? Da, eto, u Zagorju je tipično da imaju hladnokrvnjake, radne konje, mi većinom imamo sportske konje, znači Holstein, hrvatski sportski, hrvatski toplokrvnjak, njemački, belgijski, svašta od sportskih konja. Kako je inače situacija? Znamo da ovi uzgajivači koji imaju hladnokrvnjake muku muče sa ministarstvima, sa zakonima. Pa je, teško je. S time da i oni dobivaju poticaje za lipicance i hladnokrvnjake, a mi za sportske konje ništa ne dobivamo. Tako da je, teško je, ima tu puno troškova, a malo se dobije. Tako da sustav kod nas je malo po tom pitanju. Danas imate zanimljiva događanja na vašem ranču. O čemu se radi? Pa da, eto, danas okupili smo se malo ovi uzgajivači okolni iz Zagorja i napravili smo jedan mali program. Imali smo natjecanje sada u spretnosti jahanja, ko više igra. Onda ćemo imati vožnju kočija, natjecanje u vožnji kočija i na kraju izložba mladih konja. Koliko se odazvalo uzgajivača? Pa došlo je uzgajivača, budemo vidjeli sada još kad se prijave svi. Nisu se još prijavili na start, ali bude ih. Budemo vidjeti, ne znam točnu brojku. Kakvi su planovi? Da li bude još ovakvih događanja kroz godinu? Pa da, naravno, planiramo stalno nešto organizirati, isto možda sa aukcijom, isto ocjenjivanje i licenciranje pastuha i kobila, tako da stalno nešto imamo u planu, polako, ali budemo sve organizirali. Gospodine Majsec, vi ste uzgajivač konja, ali imate i nešto što je dosta rijetko zavidjeti na cestama, a to su kočije. Da, ja sam uzgajivač konja Krapinsko-zagorske županije. Predsjednik sam udruge županijske uzgajivača konja Krapina. I kočije su danas hit. Prije bio Mercedes, a danas su kočije. Jesu li to nove kočije ili ste dali neke možda reparirati? Upravo je danas ovo novo kočija, rađena je po moje vizije konjogojstva i moje vizije vožnje po narudžbi u Poljskoj. Kakve su to zapravo kočije danas? To su sportske kočije, to su kočije za veće manifestacije, za vozenje mladenca. Kočije imaju sve 4 diskove, imaju brenze, opremljeni su sa krovom protiv kiše i prilagođavaju se svim vremenskim prilikama.
Gospodine Adek, vi ste jedan od poznatih uzgajivača hrvatskog hladnokrvnjaka u Hrvatskom Zagorju. Ovdje danas smo na ranču koji ima sportske konje. Da li vi razmišljate o sportskim konjima? Gledajte, ja kao prvo, kod mene je tradicija, ostali su hrvatski hladnokrvnjaki i dalje ću ostati, jer tradicionalno usađeno u nas, jer s tim konjima smo mi odrasli, obrađivali naše bregove, orali, delali, čak i novac zarađivali u ono doba kak je bilo, ne. A kad se tiče sportskih konja, evo danas slobodno velimo, to je budućnost i za mlade. Evo ja imam sinove i unuke koji potežu za tim sportskim konjima. Evo danas je sin i tu bil na jahanju i tak. Da, to je jedan dio budućnosti, to je jako pohvalno kad se kod nas u Zagorju tako nešto događa. Koliko zapravo ovakva događanja utječu na turizam u Krapinskim Toplicama? Uz zdravstveni turizam sasvim sigurno da ovo što čemu smo danas svjedoci obogaćuje našu turističku ponudu. Podsjetimo se samo da i začetnik zdravstvenog turizma u Krapinskim Toplicama, Jakob Badal, je i sam bio ljubitelj konja, uzgajivač i trgovac konjima. Dakle, možemo slobodno reći da se radi o oživljavanju jedne lijepe tradicije. U galeriji Razvit je postavljena izložba akvarela. Kako, zašto? Pa, izložili smo akvarele, zapravo dali smo priliku i samostalnu izložbu autoru prošlogodišnjih, zapravo autoru koji je sudjelovao na prošlogodišnjem bijenalu akvarela. Iz razloga jer smo prepoznali izuzetnu kvalitetu tih radova u samom crtežu i samoj tehnici akvarela, koja je itekako zahtjevna tehnika. On ovdje jako precizno i jako lijepo i dobro gradi svoje motive mrljama i transparentnim plohama i pigmentom, mislim što nije jednostavno u ovoj priči. Ove njegove slike pričaju same svoju neku priču. Da, zapravo sam naziv izložbe je od grada do grada, što znači svaki akvarel sadrži vedutu nekog grada, neki prizor njemu poznat ili drag koji je obišao. U biti možda najbolje kad čovjek gleda ove vaše akvarele da ne priča puno, da ja puno ne pričam, nego da se vi sami predstavite. Bavim se slikarstvom od malih nogu, stvari od malena, jednostavno imam ovoga to ugrađeno u sebi. Infekcija je vrlo rano ovoga nastala, tako da je ovoga, i to je sad s vremenom sve ozbiljnije, kako bih rekao. To je postalo opijum, postalo je neizdrživo u stvari, bez slikanja. Ja više u stvari ne mogu provesti dan da nešto ne skiciram ili nabacim par fleka u akvarelu, jer se bavim isključivo akvarelom, što je tehnika koja u većini slučajeva je to tehnika koja služi kao priprema, kao skica slikarima za daljnji rad, ali može biti i kao ovoga konačan izbor. I ako se toga uhvatite, onda ste se uhvatili u jedan posao koji je vrlo zahtjevan i vrlo dugotrajan i nije jednostavan. Nije jednostavan. U akvarelu rješavati stvari je cijela jedna filozofija, kako bih rekao. Teško je to objasniti čovjeku koji, rezultat se vidi, ali kako doprijeti do toga, to je stvarno ovoga puno vremena i truda. Akvarel je poznat kao tehnika razlijevanja boje, neprecizna, ali zapravo savršenstvo akvarela jest u tome da se mogu napraviti oštri, precizni crteži. Ja sam prvenstveno, ja mislim, utvaram si da sam dobar crtač. Znači, krećem od crteža, od osnovnog, jakog, stabilnog, akademskog crteža kao osnove. Znači, to je, bez toga nema ništa dalje. Znači, figurativno sam slikar, nisam apstraktan. Mada sada to možda i postaje u tim flekama, možda na dijelovima se možda ovoga i osjeti, ali crtež je bazičan. Ali nakon, ne smije se dozvoliti da vam taj crtež ukroti akvarela. On mora postojati, ali ga vi morate tu vodu ovoga i kontrolirati i ne kontrolirati.
negdje kontrolirati, negdje pustiti da ona odnese svoje. E sad, u tom nekom kontrastu, u toj nekoj međusobnoj interakciji se krije ta neka priča koja jednostavno zaokupi. Motivi koji su izloženi na ovoj izložbi, jeste li sve to obišli ili možda radite prema nekim fotografijama? Nisam, mali dio sam od toga nažalost obišao, većina je preko fotografija. Znači, to je nastalo u prošlih 5 godina. Baš sada na otvorenju sam govorio o tome kako je dosta dug period, ali to je stvar toga što u 5 godina guram više stvari paralelno. Znači, radio sam u tih 5 godina i aktove sam radio, što sam imao recimo prošle godine u Dubravi ovoga izložbu. Radio sam i neke animalne motive, konje recimo, radio sam gradove, radio sam neke impresije svjetla, radio sam više stvari i onda kad gurate više stvari paralelno, onda vam treba više godina da bi onda tematski mogli zaokružiti izložbu. Izložba ručnih radova održana je u Igrišću. O kakvim je radovima točno riječ, saznajte u sljedećim minutama Izlet ekspresa. U Jakovlju se održava jedna vrlo zanimljiva izložba. O čemu se zapravo radi? To ja kao vlasnica OPG-a Bakina Okućnica iz Igrišća imam izložbu svojih ručnih radova. Vidimo da ima jako puno toga, to sve vi radite? Da, to sam ja sve napravila na lani i predlani, neko proteklih 30 godina. Kakvih sve ima radova? Vidimo, razni su motivi, raznih tehnika našivavanja. Imam zidnjaka, imam domaće ručnike, imam stolnjaka, imam oltarnika, imam alba, imam zagorska nošnje i šivam odjeću od domaćeg platna po mjeri. Možda nam malo da nam približite zapravo kako izgleda rad na tim predmetima. Pa eto, najprije kupim platne, pa si onda odrežem mjeru, pa potvrknem, zarubim, onda prek indiga nacrtam, precrtam od nekog, od nekog starog, ili već imam v glavi šablona, pa zmišljam, stri napravim jednu i tak tekst. A imam inače bilježnicu s 500 naziva za kuhinska krpa. No i onda po natpisu napravim slike, vkradnem od soka mare, napravim sasvim stotu. Bi se reklo neke novoga? Naravno, imam najveću zbirku zidnjaka ili kuharica priznatu od Etnografskog muzeja iz Zagreba. Kad je to ne potpiše, to je sveto pismo. Gdje zapravo sve te stvari držite? Imam etno kuću i imam zidonicu kuću ili ciglenku. Po knjižem nekako to prezentira Ministarstvo kulture, gdje imam 350 kvadrata i ovu drvenu 100 kvadrata. Saja pune i zamatane, nemojte me pitati gdje je kaj. Kad čovjek malo razmišlja o tim starim zidnjacima, sjećamo se da su one krasili kuhinje naših baka. Naravno. A imam ovdje tam i studiju sam napisala o zidnjaku. Jer sam išla za Evropsku uniju, sam se kandidirala za evropski suvenir. No Hrvatska i Slovenija su imale 186 izložaka, od toga samo 10 oba države prihvaćeno. I ja sam zmislila, tam je ova škrinjica, škrinjica je pismo, odnosno priča o zidnjaku i zidnjak. Zidnjak je nekad krasil zid. Zid je nekda bil pleteni najprije, s blatom omazani, onda je bil drveni, s blatom omazani i onda je bil s vapnom pobijeljen, pa je bil povalcan, onda smo to mjesto umjetnički slik ostavljali zidnjaka, ki su postali po natpisu v kuhinju, ki su krevet, iznad kreveta bolje ljubavnoga, fodniku iznad hampera, voda, lunček, tam je bilo u pranju, očistoće, ovom, ono. Ej, to su ti motivi i onda sad je inspiracija i kreacija unutra su igre. Ovo je zapravo zanimljivo, ti zidnjaci su služili kao neka upozorenja ukućanima. Naravno, to se je i žena veli, ne znam kako ide tam, ne znam, ako nije dal buš penas, onda drugi dan je v luncu došao ni čisti kuhati. Onda mu je brzo našilo zidnjok i dijelo prek tenjera. Mislim, ti zidnjaci su služili kao pokloni, to se kupovala i sad se opet vraća. Evo neki dan sam u Makarsku postala 10, kaj su naručile žena kad sa dvije mladinka ženuju. I imaju neka, kaj ti ja znam kakva kamerna kuća ili kaj, to sad nisam ispitivala, ali želiju slika, ne umjetnička slika na platnu sa uljenim bojama, nego želja ta zidnjak.
i kupila su za poklon. Što se tiče tih ukrasa, nekad su isto bili vrlo popularni, odnosno svaka kuća je imala, svaka gazdarica je imala ručnike svoje. Naravno, ja imam isto ručnike. Imam ih tkana, jer je moj djed bil tkalec, onda ta ista tkana sam sad precrtala na pabučnu, jer je lakše raditi mekano. Ali su i motivi isti i ista su čipke dole, original heklamo. Samo prenašamo repliku, ali original 100%. To se isto našvava ili ima isto kakva druga tehnika? Ne, ja sa bečkim vezom našvavam zidnjaka i stolnjak, ručnika, a tam imam stolnjaka sa križićima. To tam jedan stol su same križići, ali to su same stolnjake, jer to je da mudne, a i komplicirano je. I imam jednog posebnog za pokazati. Što zapravo očekujete od ove izložbe? Od te izložbe očekujem prvo okupljanje ljudi, onda malo da bi bila zakuska, da bi bil domjenak, da malo razgovaramo, surađujemo, došla se udruga Zoroslavija iz Zaboka, iz Pušćanska, Ruševca, došli su moji Griščani, došla su neke institucije koje veli da sam ja promotorica, ambasadorica i babica koja čuva starinu. Pod organizacijskom palicom Astronomskog društva Kumova Slama i ove će se godine održati manifestacija 10 dana astronomije. Posjetitelji će imati priliku sudjelovati na brojnim radionicama i predavanjima istaknutih znanstvenika. Organizirat će se i promatranja teleskopom te nekoliko izložbi. Po jubilarni 10. put u Daruvaru će se održati 10 dana astronomije. Manifestaciju organizira tamošnje astronomsko društvo Kumova Slama s ciljem promicanja astronomije i znanosti. A kao i proteklih godina, tako će i ove posjetitelji imati priliku sudjelovati na raznim radionicama, predavanjima i izložbama. Ove godine je to 100 dana astronomije, jer 10. dan, znači 100 dana astronomije, 10 puta 10. Znači to je jedna od tih obljetnica koje je već župan spomenuo. Da ne pričamo programu koji je vrlo bogat i jako bi dugo trajalo da pričamo o njemu, ovdje stvarno ima takvih predavača koji su apsolutno koji nešto znače u svjetskoj astronomiji. Ja kažem, evo sam spomenut ću Davora Mancea koji dolazi iz Ciriha držati predavanje, koji je spustio ove godine i lander na Mars, znači jedan od najvećih događaja u astronomiji, a sam taj lander je on sa svojom ekipom izradio. Objasnio bih malo ovaj plakat koji ste i snimili i vidjeli, gdje vidimo površinu mjeseca, znači ove godine imamo i 50 godina, obljetnicu 50 godina slijetanja na mjesec. Ovdje vidite jednu ideju koja je zamišljena 100 dana astronomije, piše na regolitu, u stvari mjesečevoj prašini. To je jedan običaj bio astronauta, kaže da kad odlaze, onda ostave prstom napisano u toj prašini, koja samo da kažem da je fina kao puder, da to možete zamisliti, zašto to onda i vječno gore ostane, jer nema neke atmosfere. I ostave sliku svojih bližnjih. Znači ovdje smo mi oko 10 dana astronomije ostavili slike od prijašnjih 9 puta koje smo već imali, samo po neki detalj. Treba doći i doživjeti ovu manifestaciju, poručuju iz Astronomskog društva Kumova Slama. Za sve oni koji ipak neće moći doći u Daruvar tih dana, organizatori su pripremili online prijenos predavanja. Sve pozivam da stvarno prate. Mi ćemo predavanja svakodnevno emitirati preko interneta, tako da će svi koje imalo zanima astronomija moći pogledati ta naša predavanja. Ovogodišnji 10. 10 dana astronomije održavat će se od 5. do 14. travnja. Od brojnih događanja možemo izdvojiti primjerice ono koje će se održati 6. travnja, Star Party na Petrovom vrhu ili pak predavanje Ante Radonića na temu novih međuplanetarnih misija. Za svakog ima ponešto, na vama je samo da dođete i uživate u novim saznanjima o svemiru, zvijezdama i planetima. Ove godine 27. Turopoljska trka održat će se krajem svibnja u samom centru Velike Gorice. Prva je organizirana još davne 1993. A od tada svaka sljedeća trka je sve kvalitetnija i okuplja sve veći broj natjecatelja iz cijelog svijeta. Velikogorički atletičari, unatoč neriješenom pitanju stadiona na kojem su, kako kažu, podstanari, postižu sjajne rezultate. Ništa manje ne očekuje se niti od ove utrke.
Grad Velika Gorica ima sluha za sport, ne samo za kraljicu sportova, već za sve sportove, izjavio je gradonačelnik te nadodao kako se izuzetno veseli ovogodišnjoj 27. po redu Turopoljskoj trci. Ovogodišnja trka održat će se 27. svibnja u 10.30 ispred Pučkog otvorenog učilišta Velika Gorica. Mi ćemo ove godine održati 27. Turopoljsku trku, tradicionalnu trku, dakle ja si mislim da možda sada već alpari uz nogomet, to je tu negdje, ali dugo, dugo godina, dakle jedan od najmasovnijih sportskih pa čak i društvenih događaja kod nas u našoj Velikoj Gorici. Evo, od 1993. godine ta trka, neki entuzijasti, hrabri i dobri ljudi iz našeg grada su dakle započeli. Plemenita općina Turopoljska, koliko se ja sjećam, a sudjelovao sam već od prvih godina u suorganizaciji, je bila jedan od suorganizatora, odnosno je bila jedan ili možda čak i organizator. Imali smo promociju, dakle, plakata, uglavnom svake godine ona bila sve masovnija, sve više i više je bilo natjecatelja iz cijeloga svijeta, a i najviše nas veseli, dakle, da vidimo vas, djecu, i da vas vidimo ovako i u ovim vašim klubskim majcama, obilježjima, ali i da znamo da smo vam omogućili da možete sportski živjeti, dakle, da doista u vašem zdravom tijelu bude i zdrav duh, a vidim i znamo zapravo da kroz vaš klub i kroz drugi način života kod nas u našoj Velikoj Gorici da živite sportskim životom. Dakle, ne samo da se bavite maratonom, atletikom, nego da se bavite nekim drugim sportovima. Zato mi u gradu, evo zamjenik i ja već, dakle, gotovo jedno desetljeće nastojimo napraviti uvjete i okolnosti i bez obzira što ste vi u kraljici sportova, ali i svi drugi sportovi naravno da su kompatibilni i da se možete baviti s njima. Gradonačelnik je istaknuo da ga posebno veseli što je trka svake godine sve kvalitetnija, te također što će ove godine umjesto jedne utrke biti njih čak pet. No nije sve tako sjajno, klub broji državne prvake, ali uvjeti za treninge nisu sjajni. Imamo jedan status podstanara tamo, jer još uvijek nije naše riješeno pitanje smještaja. Za sad smo doslovno u WC-u, jer to je ta prostorija koja nije moguće da se, kako bi rekao, nešto na njoj radi nekakve određene preinake. Problemi imamo zimi, oni roditelji koji su bili prisutni, znači nemamo rasvjetu po 6-7 dana, djeca treniraju u mraku, pa onda dođe rasvjeta, pa onda opet nema. U skladu s time što grad ima sluha za sport i što se radi o gradu visokog standarda života, pa tako i sporta, gradonačelnik će istaknuo je osobno se uvjeriti u stanje na stadionu te porazgovarati s ravnateljem športskog rekreativnog centra Velika Gorica. U Izlet Ekspresu svakog vam tjedna najavljamo manifestacije i događaje koje možete posjetiti. Stoga u rubrici Idi pa vidi pogledajte koje zanimljive događaje možete vidjeti. Ovogodišnji festival Studentski klapa održat će se 23. ožujka u prostorima kina Studentskog centra u Zagrebu u večernjim satima. Festival već 7. godinu za redom pruža studentima priliku da budu dio kulturnog događanja predstavljena dalmatinske baštine. Nagrađeni zborovi natjecanja pjevačkih zborova i vokalnog sastava Festivala glazbe Zagreb održanog početkom studenog 2018. svojom su kvalitetom i energijom nazvani Zlatnima, te im se za nagradu organizira koncert Zlatni zborovi. Koncert će se održati 31. ožujka u maloj dvorani koncertne dvorane Vatroslav Lisinski u večernjim satima. Još jedan Izlet Ekspres priveli smo kraju. Nadam se da ste uživali u svim pričama koje smo pripremili za vas i da smo na trenutak dočarali duh zanimljivih manifestacija. Svakako ih posjetite i zabavite se. Podsjećam vas kako nam svoje ideje, prijedloge i priče možete pisati na našu e-mail adresu izlet.ekspres@mreza.tv, a pratite nas i na našem YouTube kanalu. Nove zanimljive priče donosimo vam i sljedeći tjedan, a do tada uživajte u ostatku tjedna. Lijep pozdrav!